Dragana ovde i imam nešto što mi je na umu već dosta dugo i želim da pričam o tome, a to je o finim muškarcima i o načinu na koji mi gledamo fine muškarce, to jest način na koji ih žene gledaju. Fini muškarci su vaš otac, vaš brat, vaš najbolji drugar. Fini muškarci su oni koji vas uzimaju u zaštitu i koji su tu za vas kada vam je teško, koji vam nikad neće reći nešto ružno i ako treba da vam kažu nešto teško ili ružno, saopštit će to na najlepši moguć način. Fini muškarci su oni muškarci koje ne uzimamo u obzir zato što mislimo da su dosadni, a to uopšte nije tako. Fini muškarci su samo naučeni da budu pristojni i da ne kažu stvari koje kažu oni frajeri za koje mislimo da su ne znam kako uzbudljivi. Fini muškarci su oni koji će doći po vas iz Novog Sada u Beograd i dovesti vas bezbedno iz Beograda samo da budete okej. E, to su fini muškarci. A to što nisu mangupi, što nisu frajeri i ne pokušavaju svaki čas da vam se uvuku u pantalone ili pod suknju, kako se već kaže, to ne znači da su oni dosadni. To znači samo da su kulturni, a ne možete istovremeno da budete nekulturni i da budete kulturni. Ne ide zajedno. I fini muškarci, oni nose čitav univerzum divnih ideja u svojoj glavi. Znači, počev od seksualnih, preko toga šta možete se zabavno da radite, pa do toga, znači, kako možete da živite zajedno. Znači, oni svašta nose u svojoj glavi, jedino što vam to ne kažu tako otvoreno, zato što su naučili, ne mama ih je naučila, sami su odlučili da budu pristojni i da vas nikada ne uvrede. I problem je u tom, jedna reč i oni se povuku, zato što paze na vas, misle da su vas uvredili. Zato ne odbacujte fine muškarce, ne odbacujte fine momke koji vam se dopadaju. Oni su fantastični, sa njima treba da budete, a ne sa onim, da prostite, drkađijom koji vam šalje poruke u 11 uveče i kaže ono kao skide gaće dolazi. Nemojte s njim biti, budite sa nekim ko vas poštuje, ko vas ceni, ko vas voli, ko vas uvažava. I ako ste pametna žena, otključat ćete u njemu jedan divan svet. Fini muškarci imaju mnogo toga da ponude, što samo ne kažu naglas i javno, zato što su fini, zato što nisu vulgarni. To je jako važno da ukapirate, dajte šansu finim momcima. A ove magarce, njih kao daleko im lepa kuća, nek se nalaze sa ravnima njima i sa istima njima, pošto, jeli, sličan se sličnom raduje. Budite fina žena, izaberite finog muškarca. Ajde. Lajkujte, subscribeujte, komentarišite. Ćao.